mi smo u Hrvatskoj. Mi smo u Hrvatskoj državi. Tamo u Hrvatskoj. Htio malo vidjeti katedralu i nismo čuo. Želi, to će vam se dobro. Jedan čas od smrti naša, moli za nas. Konstrukcijsko obnovu, od čega 28 crkava, 6 rubnih kuća, 4 kapela i za jedan muzejski objekt, to jest kustodiju za čuvanje umjetnina i porušenih crkava. To je veliki zadatak za našu biskupiju, ali to je velik i skup. Hvala našim medijima, pozdrav i s ove sjednice braći i sestrama Ukrajini, za koje se molimo, također i svim našim vjernicima na koje mislimo i za koje se brinemo i o kojima raspravljamo, kao i o našim svećenicima na našim. Potvrditi to zajedništvo i na taj način što održavamo sjednice u sjedištima ili kako to odredi pojedini biskup, pojedinih biskupija, tako da i na taj način pokazujemo zajedništvo i blizinu sa mjesnom crkvom. Godina upravo svjedoči da je bilo potrebno to učiniti i da je potrebno da ovdje na granici bude biskup i biskupsko sjedište. Čestitam biskupu Košiću za tolike inicijative koje je pokrenuo, koje je razvoj događaja dalje odvijati. Zato evo, spremni smo sa ljudske strane učiniti što možemo. U prvom redu je ova duhovna dimenzija, ali ne smo zaboraviti ni materijalnu dimenziju, ni onu ljudsku, konkretnu. Pa evo, s jedne strane smo spremni za pomoć preko Caritasa. Caritas je bitna sastavnica crkve,